Dobar večer, dragi gledateljice i gledatelji, dobrodošli u Sraz, novu emisiju Vinkovačke televizije. Zašto Sraz? Zato što želimo biti sadržajni, realni, za ono što govorimo imati argumente, a u svemu ćemo se truditi biti i zanimljivi. Za stare Grke i one malo mlađe, polemika, odnosno sraz, bila je način na koji se stvara misao, kultura i oblikuje život. Za nas na ovim prostorima to je izraz hrabrosti, mudrosti i odlučnosti. U ovoj i sljedećim emisijama informirat ćemo vas o aktualnim temama koje se najčešće tiču obitelji, raspravljati s gostima i ponuditi misao ili dvije kao duhovni smjerokaz. A u večerašnjem srazu detektiramo psihičko stanje nacije. Gdje je uzrok krize i apatije, što nas koči ili motivira, tko su nam uzori i kako biti sretan. Nadalje, imamo li psihički stabilne ili labilne političare i lidere? Telefoni su otvoreni 060 555 119. Zovite, pitajte, komentirajte. Očekuje vas jedna nagrada, prvo kratak informativni blok, Sraz Info, a onda gost, ni manje ni više, nego dr. Vladimir Gruden. Zbog teških prilika raste broj anksioznih i depresivnih bolesnika u Hrvatskoj, kao i potrošnja lijekova za smirenje. Prema podacima Hrvatske agencije za lijekove u 2012. godini 25 od 1000 stanovnika dnevno je uzimalo antidepresive, a sredstva za smirenje čak 68 od 1000 stanovnika. Od 2009. do 2012. godine za 6,1% godišnje rasla je potrošnja antidepresiva, a potrošnja lijekova za smirenje 4,8%. Na njih su samo u 2012. Hrvati potrošili gotovo 174 milijuna kuna. Trošimo manje antidepresiva od Slovenije, Norveške ili Danske, ali je potrošnja lijekova za smirenje znatno veća. Najveći potrošač antidepresiva u Europi je Island, a slijede Danska i Švedska. U Hrvatskoj je 2012. u izvanbolničkoj potrošnji prednjačila Požeško-slavonska županija, a najmanje su psihičkih problema čini se imali u Brodsko-posavskoj i Istarskoj županiji. S istim ili sličnim problemima suočeni su i djeca i mladi. Doktorica Katarina Dodik-Čurković iz KBC-a Osijek napominje da je sve više djece i roditelja koji traže pomoć. Djeca u dobi od 6 do 18 godina dolaze uglavnom zbog depresivnih i psihotičnih stanja te zlostavljanja. Nažalost, sve je više zlostavljanja fizičkog, psihičkog i emocionalnog. Odgojni problemi vezani uz gospodarsko stanje često se reflektiraju na situaciju u kući i odnos prema djeci. Zabrinjava dobna granica koja se spustila jako nisko, već s 12 i 13 godina događaju se ovakve stvari. U prevenciji vrlo je važna potpora obitelji i primjećuje se da se s djecom jako malo priča, ne osluškuju se njihove potrebe. Ako se ima 10 minuta za popiti kavu, može se i za svoje dijete. Svi mi užurbano živimo, ali za dijete vremena mora biti, poručuje doktorica Dodik-Čurković. No nije sve tako crno jer Hrvati ipak sebe smatraju prilično sretnima. Studija znanstvenika s jednog britanskog sveučilišta navodi da je Hrvatska 98 od 178 zemalja koliko ih je istraživanje obuhvatilo, a istraživači tvrde da su za sreću važna tri faktora: dobra zdravstvena zaštita, visoka stopa gospodarskog rasta i dobar pristup obrazovanju. Prema svjetskom zemljovidu sreće, najsretniji narod na svijetu su Danci, a zatim slijede Švicarci i Austrijanci, najnesretniji su u Zimbabveu i Burundiju, naši susjedi iz Bosne i Hercegovine na 137. su mjestu, Slovenci na 67. a Mađari su 107. Istraživanje je obuhvatilo više od 80 tisuća ljudi. Istraživači sreće spoznali su da je ljudima diljem svijeta važnije je zdravlje od bogatstva ili obrazovanja, a nedavna studija koju je proveo BBC pokazuje da 81% populacije smatra kako bi se vlada trebala fokusirati na to da ih učini sretnijima, a ne bogatijima. Drage gledateljice i gledatelji, pozdravljamo vas u drugom dijelu, to je razgovor sa gostom. Srdačno pozdravljam doktora Vladimira Grudena, psihoterapeuta. Dobro nam došli u Sraz i dobrodošli u Vinkovce. Hvala i hvala na povjerenju što ste me pozvali. Doktore Gruden, već godinama, neki će starije reći i nekoliko desetljeća, temeljna riječ je riječ kriza. Kako vrednovati krizu u kojoj se nalazimo već dugi niz godina, u zadnjih 5-6 godina, možda je to i intenzivnije naglašeno, koje prilike mogu iz nje proizaći? Pa, kada govorimo o krizi, pogotovo sa psihološko-psihoterapijske strane, onda zapravo trebamo reći kada čovjek se osjeća loše, to jest kada je u krizi, onda kada je nesretan.
Tako da upravo istraživanja o sreći su jako, jako važna. I koliko god mi mislimo da je sreća neki hedonizam i da je sreća neki luksus, ne. Sreća je upravo i jedan zdravstveni pojam, jer sreću, ja barem tako definiram, to je sklad. To je ravnoteža između mene i okoline i između mene i mene. Dakle, a to je puno važnije, da ja budem sam sa sobom u skladu, jer ako sam ja uskladio sebe i jako dobro poznajem sebe, onda ću vrlo lako moći taj sklad proširiti i izvan sebe. I sigurno je, sada da odgovorim izravno na vaše pitanje, da kriza bi zapravo bila kad je taj sklad narušen. On se jasno onda odražava, osim u gubitku sreće, on se odražava i na društvenom planu, na socijalnom planu, a odražava se jasno i na gospodarskom planu. Tako da je uvijek osnov svega sreća, sklad, koja onda proizvodi i materijalna dobra. Papa Ivan Pavao II. Rekao je kako je gospodarska kriza, to onda ponavlja i Papa Benedikt, kako je gospodarska kriza u stvari kriza vrijednosti. Ima li Hrvatska nekih razlika u takvom poimanju krize? Pa jest. Radi se naime o tome što gotovo je iznenađujuća anketa koja je pokazala da smo negdje u sredini što se tiče same sreće. Čovjek bi prema onome što izvana izgleda i prema situacijama u kojima se nalazimo očekivao puno više nesretnih ljudi. Ali vjerojatno mi u Hrvatskoj imamo neku uštedu. Imamo neko obiteljsko zlato, ako ćemo ga tako simbolički nazvati. A o čemu se zapravo radi? Radi se o tome što je jako važno raditi na duševnom bogatstvu. Biti duševno bogat, onda iz toga proizlazi i materijalno bogatstvo. A izgleda da smo mi kroz stoljeća, a ja vjerujem još uvijek i kao oduševljenje sa pobjedom u Domovinskom ratu, da mi još uvijek tu imamo to blago koje nas nekako drži i održava na toj jednoj dosta zavidnoj visini. Ali prema svim ostalim, to ponavljam sada, okolnostima, čovjek bi očekivao da bismo bili nesretni, to jest da bismo bili siromašni. A to upravo napominjem kako još uvijek imamo osnove, temelje na kojima možemo silno pojačavati to svoje duševno bogatstvo koje je temelj, koje je osnova i materijalnog bogatstva. Drugim riječima, ako to možemo tako komentirati, materijalno stanje ili blagostanje, vidimo po primjeru skandinavskih zemalja, nije uvijek odmah i recept za sreću. Jer vidimo da je potrošnja antidepresiva u biti vrlo visoka i u ekonomski razvijenim zemljama. I znači li to možda da nama Hrvatima trebaju neki inputi sreće, kao što je primjerice nogomet, uspjesi u nogometu, oslobođenje generala, znamo i sami koliko je donijelo oduševljenja na ulice i u domove Hrvata. Što to točno znači? Gdje je to blago? Da, u svakom slučaju mi bismo trebali malo više reklamirati, odnosno malo više u javnost iznositi one stvari koje su za nas dobre. I to je upravo jedan moj apel na sredstva javnog priopćavanja, dakle na novinare, da neka malo više budu i naslovi i sadržaj i novina i televizije i radija o tome kako je negdje nešto uspjelo, kako je negdje bilo jako dobro, a ne da glavna senzacija bude neka nesreća, neka neprilika, neka nezgoda, zatvaranje, presude i tako dalje. Tako da mi, jer obično se može reći pa eto, to je marketing i mi pišemo i radimo ono što ljudi hoće kupiti. Istina je da ljudi široke mase uživaju u senzacijama, ali isto tako sredstva javnog priopćavanja uče narod, da može narod uživati i u konstruktivnijim vijestima, i zato, a ima ih, i zato bi ih trebalo biti više. To je recimo već ujedno jedan recept, hajmo reći, terapije krize. Da, nedavno, baš neki dan kad sam čitao dnevne novine,
negativna vijest do negativne vijesti i onda usred svih tih negativnih vijesti, dakle ne samo u Crnoj kronici, da je košarkaš Dino Rađa cijelo djetinjstvo pomagao dijete poginulog branitelja. Treba li takvih onda vijesti i više, a ima ih? Pa kako da ne, ima ih i sigurno je da treba ih tako, međutim, vidite, tu sad je to apel na samu osobu, na samu osobnost, na samu ličnost novinara ili onoga koji ne mora biti samo novinar, nego koji javno nastupa. Evo mi, vi i ja sada kad javno nastupamo, uvijek je jako dobro donijeti sa sobom nešto dobro, nešto optimistično, a da bi to mogli donijeti, mi moramo sami na sebi raditi. Dakle, svaka osoba ponaosob, kako bismo rekli, treba na sebi raditi da ona sama razvije taj jedan optimistički taj dio i da bude, kako bi rekli, duhovno bogatija. Vidite, ja govorim o duhovnom bogatstvu i spomenuli ste već i naše generale, ali ja bih još tu nešto dodao. Osim dobre vijesti da su naši generali oslobođeni, meni je mnogo važnije i mnogo vrijednije ličnost Gotovine koju smo vidjeli nakon što je došao. On je mogao biti maltene proglašen svecem, da ne kažem predsjednikom. Međutim, on je imao tako veliko duhovno bogatstvo da je rekao, ne, to meni ne treba. Sad neka bude mir i on će sigurno više pridonijeti uzgajajući tune i tu i tamo dolazeći na određene svečanosti, nego da bi on sada krenuo u politiku i da bi ga onda neki ambiciozni egoisti vrlo lako pogazili i pregazili. Dakle, on je vrlo bogat duhovno i treba se s njegovim duhovnim bogatstvom identificirati. No, s druge strane, pođemo od realnih činjenica, apatija je nešto što je zavladalo, pogotovo ovdje u istočnom dijelu Hrvatske, u Slavoniji. Gdje je tome uzrok? Nije moguće da su samo mediji? Ne, nikako. Nikako mediji nisu. Gledajte, sad, ja sam rekao da mi imamo jedno veliko bogatstvo Domovinskog rata kao pobjedu, ali mi vrlo dobro znamo da baš u ovim dijelovima su bili i oni negativni, početni, hajmo reći, vibracije, odnosno događanja što se tiče samoga rata. I sigurno je da je i to ostalo u sjećanju koje se nije stavilo na svoje mjesto. Međutim, opet ja apeliram na pojedinca, na obitelji, jer to je osnova svake gospodarske i društvene izgradnje nekoga okoliša, ljudi, naroda i tako dalje, da bi možda trebalo malo više poticati taj optimizam, malo više govoriti o tome kako treba gledati na sebe i svoju osobnu vrijednost, a i vrijednost sebe kao nacije. I kada pišemo knjige, kada pričamo, trebamo i pogotovo mlade u školama i na drugim mjestima, trebamo im upravo imputirati taj pozitivni dio i naše povijesti. Ali opet još uvijek ostaje ekonomski dio, još uvijek ostaje taj gospodarski dio koji je zbilja jako, jako loš. On sigurno utječe, ali ja stalno govorim o pojedincu koji treba razviti svoj optimizam kako bi sa optimizmom on krenuo i u gospodarsko. Kad kažem gospodarsko, pogotovo za ovaj dio naše zemlje, dakle istočna Slavonija, mislim na zemlju, mislim na poljoprivredu. Znate, sad sam se sjetio kako je za vrijeme Drugog svjetskog rata, kad nije bilo hrane, da su ljudi u Zagrebu, dakle u gradu, u saksijama uzgajali povrće. Dakle, ljudi su, može se, svaki pojedinac može u saksijama, a da ne govorimo koliko mi zemlje imamo obrasle sa korovom. I upravo jedna organizacija, mi organiziramo volonterski rad, mi imamo zatvorenike koji rade za društveno dobro. Dakle, jednom riječju, bilo bi dobro malo ovako animirati ljude da im se daje
ne odmah da se razmišlja o porezu i tako dalje, koliko će on poreza dati na to što će paradajza imati ili mrkve i tako dalje, nego da se ljude animira na to da oni tu krenu, a onda će se pokrenuti i komercijala i prodaja i organizacija i tako dalje. Dobro, zvuči vrlo jednostavno, ali je činjenica da smo uronjeni u društvo koje je diktirano političkim okvirima. Da, znači li to da prvo se ljudi moraju trgnuti, probuditi i sami postati svjesni da je ta politička budućnost prvenstveno u njihovim rukama, odnosno da su elite koji ih predstavljaju, nećemo reći vode, nego trenutno predstavljaju, da su one te koje su zamjenjive. Da, vidite, sad smo se dotaknuli političke elite ili političara. Nedavno sam isto imao jedan intervju gdje su me gotovo pitali, čujte, kaže, kod svakoga posla trebalo bi riješiti psihološke testove. A da li političar kad ulazi u politiku ispunjava kakve testove? Pa bojim se da ne. Dakle, evo, to je već prvi korak kako treba razmišljati kakav je političar, ne po tome što je on bio vrlo glasan i vrlo aktivan u svome političkom radu, nego kakva je on osoba, kakva je on ličnost. Vidite, mi u medicini imamo jedan stari latinski izraz, medice curate ipsum, doktore liječi sebe sama. I istina je, kako ja mogu liječiti bolesnika ako sam ja bolestan? Ne samo kao zarazno bolestan pa ću prenijeti zaraznu bolest, pogotovo psihički. Pa ja ću izbjegavati probleme koje imam ja ako ima moj sugovornik. Ja ću se razljutiti na moga sugovornika ako on nešto se meni suprotstavi. Znači, ja kao liječnik moram biti itekako zreo. Ja kao za svoje bolesnike, ja kao profesor moram itekako biti odrastao, jer djeca rastu identificirajući se sa svojim odgajateljem. A ja kao političar itekako moram biti emocionalno zreo da bi mogao pravilno reagirati. Dakle, ne samo donijeti jedno bogatstvo, opet ću reći duševno po treći, četvrti puta, nego da bi znao adekvatno, dakle, primjereno reagirati na nepredviđene stvari. Ali zato treba emocionalna zrelost, a ne diplome fakulteta i tako dalje. Temi političkog, odnosno psihološkog profila naših vladajućih, naših političara ćemo se vratiti pred kraj emisije, a sada ćemo uključiti docenticu doktoricu Katarinu Dodik-Ćurković, psihijatricu sa dječje psihijatrije na KBC-u u Osijeku, u Osječkoj bolnici, koja je nedavno u Glasu Slavonije izišla sa informacijama kako su upravo na dječjoj psihijatriji prisutni mladi ljudi, čak djeca od 9 pa do 18 godina, koja su prisiljena ili su slobodna uzeti čak i različite medikamente. No, prije nego što nam se ona javi, kako vi to komentirate? Pa, gledajte, vrlo, vrlo zanimljivo. Ako hoćeš upoznati roditelja, pogledaj mu dijete. Jer dijete nije samo njegovo biološko rezultat ili rast iz njegove biologije, nego itekako psihološko. I prema tome, ako su nam djeca bolesna ili ako djeca imaju razne stresove i tako dalje, što je isto na neki način bolest, onda u svakom slučaju tu je odgovoran roditelj. Vidite, ja čak uzimam riječ odgovoran. Htio bih izbaciti riječ kriv. Jer čim je netko kriv, odmah se osjeća potišteno. A kad kažem odgovoran, onda to znači ima nade da se popraviš. No, opet s druge strane, tu su i djeca koja su jedan dio u školi ili u vrtiću ili vani na ulici s prijateljima, često i pred ekranom računala. Roditelji su relativno malo s njima, rade, ako imaju sreće, po cijele dane. Što to onda znači?
To onda znači da cijeli odgojni sustav i informatika i profesori i učitelji i odgajatelji i odgajateljice i tako dalje bi zapravo itekako trebali, vidite, ja se stalno vraćam na jednu te istu stvar, itekako bi trebali razmišljati o svojoj ličnosti, o svojoj zrelosti, jer oni moraju znati da oni izgrađujući sebe, svoj život, ne izgrađuju samo svoju sreću, nego izgrađuju sreću onih, pogotovo mlađih koje odgajaju i svih onih koji su s njima u kontaktu. Dakle, u svakom slučaju, za sve što se događa kod djece, odgovorni su odrasli. Bilo da se radi o roditeljima, odgajateljima, bilo da se javi o javnosti. Ja bi se tu sasvim još ubacio s jednim jako malim detaljem, a to je problem liberalizma, neoliberalizma ili čak ću upotrebiti riječ demokracije. Koliko god mi smatramo da je demokracija vrhunski izlaz i izraz moderne, suvremenog razvoja i kvaliteta društva, mi znamo da su još stari Grci znali govoriti oprezno s demokracijom, jer ja mogu misliti što hoću, ali da govorim, pa i to možda, ali da radim što hoću, e, bome, to ne može, pogotovo kad smo kod djece, pa djeca još nisu zrela da bi razumjela da rade što hoće, a ima itekako odraslih koji su emocionalno nezreli. I upravo mislim, taj dio treba malo korigirati, ta prevelika sloboda gdje imamo samo prava, a nikakve obveze. Sloboda uvijek za sebe veže i odgovornost, a ja bih vas pitao da prokomentirate primjerice kada nam govore odrasli, odnosno našim mladima i djeci, primjerice ministar Jovanović koji djeci je imputirao prije zdravstvenog i građanskog odgoja da su djeca pretila, da nisu tolerantna prema različitima i tako dalje. Samo to kratko komentirajte pa ćemo... Gledajte, mi pa u tome je cijela stvar što to nije ni u kom slučaju jedan odgojni rječnik. Mi trebamo uvijek usmjeravati prema tome kako možeš biti bolji, a ne kritizirati, jer kritika pojačava depresiju, depresija pojačava još više bolest, odnosno stres, i mi time ništa nismo napravili. Dakle, mi ne možemo na taj način rješavati probleme. To bi isto bilo kao kad bi mi liječnici rekli sram te bilo, imaš tuberkulozu, sram te bilo, imaš tumor. Pa čekaj, mi moramo krenuti od toga, a sada da vidimo što možemo najbolje učiniti za tebe, od tebe takvoga kakav jesi. To je prava riječ. A na telefonu imamo doktoricu Katarinu Dodik-Čurković s KBC-a u Osijeku. Doktorice, dobra večer. Pa dobro večer, evo i lijepi pozdrav prije svega profesoru Grudenu, kojeg je naravno uvijek jako lijepo i ugodno slušati. Pozdrav vama što ste mi dali šansu da vam se javimo u emisiju i naravno pozdrav svim ljudima koji večeras slušaju vašu emisiju i svim ljudima prije svega dobre volje i optimizma kojim govori večeras profesor Gruden. Naveli ste nedavno kako mladi koji su najviše pogođeni krizom olako posežu za antidepresivima i tabletama za smirenje. Je li to točno? Je li to toliko dramatično i u kojem smjeru to može otići? Pa evo, ja ću se najprije složiti s ovim što je sad rekao profesor Gruden i što sam čula općenito. Znači, sve ono što se dešava sa djecom je zapravo gledalo nas. Znači, sve ono što smo uložili i sve što smo zapravo dali za našu djecu, nažalost, sad nam se vratilo. A nije nam se vratilo u dobrom smjeru. Ova tema koja je bila u Glasu Slavonju bila je samo jedan dijelić problematike koja se zapravo dešava i zapravo se zadnjih 5 i 10 godina sve više reflektira na mentalno ponašanje naše djece. Znači, djeca ne samo što su depresivna, nego su zapravo to jedne generacije izgubljene djece koje nemaju nikakvu motivaciju, nemaju nikakvu želju, ne vide nekakvi smisao. Dosta su onako pesimistični o puno stvari i zapravo na neki način ne vide nekakvu svoju perspektivu. Znači, samo jedan od načina kako se oni nose sa nekakvim tim novo očekivanim situacijama je upravo to posezanje za nekakvim sredstvima. Jedna od takvih priča je zasigurno nova priča o antidepresivima, o samoozljeđivanju, a da ne govorimo o alkoholu i o drogama. Proveli ste jedan dio života u inozemstvu. Jesam. Recite nam, je li toliko dramatična situacija u Hrvatskoj ili je i u Sjedinjenim Američkim Državama gdje ste bili, je li i tamo tako?
Gledajte, svugdje su problemi, znači problematika vezana za položaj djece. Međutim, ipak vani postoji prevencija koja kod nas je totalno zakazala. I s druge strane, o nekim stvarima se ipak otvorenije i slobodnije govori, ja bih rekla. Što se nas tiče, znači ja sam radila dosta istraživanja i vjerojatno ste vidjeli da sam se dosta bavila i znanstvenom nekakvom aktivnošću. Ja moram reći da su rezultati koje mi opažamo zadnjih par godina zapravo izrazito porazni po nas. Ja neću samo govoriti znači o regiji Slavonije i Baranje, međutim ako usporedimo se sa ostalim dijelovima u Hrvatskoj, činjenica je da po svim pokazateljima ispada da smo mi zapravo najgori u velikoj većini stvari. Ja bih rekla i nekako odgovorno tvrdim i vjerojatno će se složiti svi moji kolege koji se bave mentalnim zdravljem djece da je situacija zbilja alarmantna. A vjerujem da će se složiti i profesor, odnosno Gruden koji je gost večeras u vašoj emisiji. Znači ja bih rekla da je 5 do podne da ako želimo imati nekakvu budućnost za naše mlade, a to su ljudi koji danas sutra trebaju skrbiti o nama, da mi zapravo bi trebali podvući crtu i krenuti prema gore. I slažem se sa profesorom Grudenom, stvari bi trebalo ipak početi gledati kroz neka optimistična promišljenja. Naravno ako želimo da jednog dana imamo kvalitetne mlade i prije svega mentalno i fizički zdrave ljude. Doktorice, zahvaljujemo, bit će tema i da nam gostujete u jednoj od sljedećih emisija. Evo, vrlo rado. Odazvat ću se i mislim da ćemo imati o čemu pričati. Srdačno vas pozdravljamo, želimo puno uspjeha. Vas također i sve vaše kolege i vaše goste. Laku noć. Laku noć. Doktore Gruden, da krenemo na temu motivacije. Dostojevski pred kraj jednog svog manje poznatog dijela koje se zove Mladić govori upravo o mladim ljudima i kaže mladost je takva baš zato što je mladost. Imaju pravo biti buntovni, jer buntovništvo jest odraz neslaganja sa strukturama koje su uspostavili odrasli ljudi, koje često mladim ljudima ne odgovaraju. Dakle, kako motivirati mlade, kako motivirati sebe u konačnici? Često i sebe sami uhvatimo da je ovo što je doktorica Ćurković navela, da je vrlo porazno. Kada govorimo o motivaciji, onda obično psiholozi kažu da je motivacija ono što mi često puta u svakodnevnom govoru govorimo da je to volja. Dakle, negdje moramo da znati govorimo o volji. Naime, mi u psihologiji, u psihijatriji, u psihoterapiji govorimo o raznim oblicima psihičkih i psiholoških dimenzija, recimo mišljenje, pa emocije, pa onda govor i tako dalje. Ali o volji vrlo malo se govori. Eventualno kažemo čovjek ima volju ili je hipobuličan, bezvoljan je, što je inače kod depresija. Međutim, ja smatram da kod djece treba njegovati upravo volju, da on ima volju. To djeca imaju. I to je gotovo biološki. On u svome rastu nastoji da on bude on. Ja sam ja. I on neku malu, bezveznu sitnicu, neću obući ovo, nego ću ovo obući. I tako dalje. Dakle, mi ne smijemo uništavati tu njegovu volju, pogotovo ako ona nema bitnog utjecaja na njegov razvoj. Ali, osim volje, mi moramo još nešto imati, a to je snaga. Mi obično sve znamo, a nemamo snage da bismo nešto napravili. Snaga se dobiva na dva načina. Prvo, da se odmorimo, to je snaga tijela. I drugo, da se veselimo, da nađemo puno sitnih, malih radosti, da pače, da čak planiramo, osim što ja moram napraviti, što će mene veseliti. I vidite, dok ovo govorim, mi na taj način od malena dijete učimo, a i sebe, ako nismo naučili, na koji način treba investirati u sebe i na koji način se treba što je moguće češće susretati sa sobom, jer imamo auto kojega redovito vodimo na servis. I ako ga ne vodimo, auto ne može više voziti. A sebe, koji je na neki način i tekako komplicirani stroj, tako zanemarujemo, ne samo fizički, nego i psihički. Dakle, što treba raditi? Treba snagu i volju koju treba prilagoditi mogućnostima, znači treba razvijati jednu vrst strpljenje,
toleranciju, a ne toleranciju u smislu hoću podnositi bol pod svaku cijenu, jer imamo i to, onda odemo u mazohizam, nego toleranciju za sve što ne valja kao nešto privremeno, naučiti se da je svaki problem upit kojega trebamo riješiti, koji će nas ojačati. Ja predajem i u poslovnoj školi i ja govorim mojim učenicima, menadžerima, znajte da svaki neuspjeh je besplatna škola. Ali tako treba djecu učiti. A ne da im onda kažemo nesposoban si, niš ne znaš, glup si, ne znam, jedni će reći takav ti je djeda na ovoj strani, ovi će reći takav ti je djeda ili otac ili majka na onoj strani. Dakle, radi se o tome što mi moramo najprije mi biti spremni da kad dijete nešto napravi, da on nije nas uvrijedio, nego da on najprije pokušava sebe razviti u samostalnu osobu i onda bi morali biti mi tolerantni, ali opet do određene mjere, i trebali bi vidjeti, potaknuti to njegovu želju u konstruktivnom smislu. Ponavljam po 10. puta, a da bi ja mogao tako odgajati svoju djecu, svoje unuke, svoje učenike, narod, jer i mi smo isto ovdje na neki način edukacijska ova emisija. Mi moramo biti zreli, jer ne možemo mi biti, dakle mi itekako moramo investirati u sebe. I moja misla isto, investicija u sebe je zapravo najbolja investicija. Ne zaboravimo da je i Isus rekao ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Nije rekao više. A kako ti možeš nešto dati ako nemaš? Prema tome, itekako svaki roditelj, svaki građanin, svaki političar, svaki učitelj, što god hoćemo, mora itekako se puno baviti sobom da bi kvalitetnoga sebe dao ovome napačenome narodu, kako ćemo tako reći, i to je zapravo jedini put. A proklamacije, parole, od toga nikad nitko nije imao koristi. Pozivamo i naše gledateljice i gledatelje da se uključe u temu koju obrađujemo, kako motivirate sebe, kako druge, kako se borite sa apatijom, sa depresijom, traženjem uzora, kako izgrađujete svoj karakter, karakter svoje djece, svojih bližnjih, 060-555-119. A idemo dalje, dok nam se neko ne javi, dakle telefoni su otvoreni, izgrađivati karakter, što to znači? Izgrađivati karakter, ja ću opet reći, to znači poći od toga ja sam sretan, jesam li ja sretan, kako sam ja sretan. I onda kada ja sam sretan, a jer ja nisam samo sretan momentalno, ako dobro jedem, dobro pijem i izbjegavam obavezu, nego ja moram računati o svojoj sreći, jesam li ja koga povrijedio, jer ja imam i ljubav prema drugima, ja moram razmišljati o svojoj budućnosti, jesam li ja sretan danas i cijeli život. I dakle, to znači izgrađivati karakter. Dakle, nemojmo izbjegavati kako biti sretan. To nije hedonizam u negativnom smislu. Ja kad sam sretan, onda sam ja skladan, onda sam ja poletan i onda ja mogu dati. Drugim riječima, sreća nije u onome use, nase i podase. Tako je, nego je sreća. Jer pazite, ja sam sretan upravo ovo kad jedem, pijem ili se seksam. Ali ja sam sretan kad čitam Kanta. Ja sam sretan kad meditiram. Ja sam sretan kad razgovaram sa Bogom. Pa nije sreća samo ono, ali zato, obično kad se kaže sreća, kakav je to, je li hedonizam, baš upravo ono, use nasi podase, ne. I te kako ja mogu biti i duhovno sretan jer sam nešto spoznao. Kako je to sreća kada mi nešto spoznamo. I u tom smislu treba razvijati u sebi i ponavljam, čak onda ne moraš to ni tumačiti drugome, a pogotovo ne djeci, nego oni jednostavno vide kako si ti riješio svoj život i kako si ti unatoč svim problemima ipak možeš biti sretan. I to je najveći dar koji možeš dati svom djetetu, koji će isto jednog dana biti u krizi, dakle pitanje koje ste mi prvo postavili, onda će on tu krizu riješiti, vidiš moj otac, moja baka, moja mama, moja, kako su oni znali, imali su groznu situaciju, ali oni su znali biti sretni. Drugim riječima, imamo jedni druge, za sad je to dovoljno.
Imamo i mi vas. Zovite 060-555-119. Zašto? Zato što na pitanje kako izgrađivati karakter, odgovor ima ili neki od odgovora ima sigurno i sama knjiga Izgrađivati karakter kojom vas nagrađuje izdavačka kuća Verbum iz Splita jednim pozivom po principu ko se prvi javi, ta knjiga je njegova. Ako imamo poziva, rado ćemo ga primiti i nagraditi jednog gledatelja ili gledateljicu. A recite, u vaše vrijeme kako je to bilo dok ste bili mlađi? Pa gledajte, radilo se o tome, kao mlađi sigurno je, da je bila situacija jednog ovako ideološkog ograničenja, pa i materijalnog ograničenja, ali zanimljivo je da od malena, dakle ja sam i 45. negdje kao 5-6 godišnjak doživio, dakle od početka smo vidjeli da i smo ograničeni i u slobodi i u i materijalno. I onda smo upravo izgrađivali i ja sam izgrađivao taj unutrašnji svijet. Sad mi pada na pamet... Samo ću vas prekinuti, mislim da imamo nekog na telefonu. Dobra večer. Dobro večer želim. Pozdrav, s kime imamo čast? Ne znam, ne bi se predstavila, ali evo, zovem iz Borova. Zovete iz? Borova. Dobro. Ja želim reći da sam sretna što je ova večeras emisija na TV-u. Hvala vam, izuzetno nam je to drago. I veoma cijenim doktora profesora Grudena i stvarno sam zaista sretna i uživam gledajući ovu emisiju i zahvaljujem vam. Ostavite svoje podatke onda u režiji. Čeka vas nagrada u Vinkovačkom Verbumu. Hvala vam. Pozdrav. Vidite, to je nešto divno. Vi ste rekli da ljudi daju neko pitanje. Ljudima nije bitno samo pitanje pa da dobiju odgovor i da na taj način se obogate, nego ljudima puno znači da mogu i pohvaliti emisiju. I u toj komunikaciji, dakle, mi kada komuniciramo, ne moramo komunicirati samo zato da bi nešto dobili. Da, nama to isto znači. Nego i tekako da damo i kako smo sretni kad dajemo. Da pače, često puta smo sretni kad dajemo. Jer ako dajem, znači da imam. A kada dobivam, onda je obično sam siromašniji. Jel' tako da je upravo gospođa nama dala do znanja kako ne moramo uvijek negdje nešto tražiti, dobivati, zarađivati, nego kako je davanje nešto što je potreba ljudi. I divno. Drugim riječima, onoliko koliko imamo, toliko možemo dati. Međutim, često se pred mlade, ponovno školski sustav, odgojni sustav, znanstveni sustav, cijelo vrijeme stavlja jednu, meni osobno nejasnu riječ, to je izvrsnost. Morate biti izvrsni, morate biti spremni za tržište rada, kakvi god bili kao osobe izgrađeni, nije važno, morate biti izvrsni. Što znači ta riječ izvrsnost? Je li ona čarobni štapić? Nije, ne, ni u kom slučaju nije, ali vidite, ja u svojim, u svojim predavanjima radi upotrebljavam riječ vrsnost. Jer izvrsnost ono znači najbolje iznad svega, a vrsnost je kao ono da bude kvalitetno. I sad vidite, daleko od toga da mi ne bismo trebali težiti idealu i izvrsnosti kao negdje u beskonačnoj budućnosti. Ali je važno naglasiti da težeći prema idealima, bez obzira da li se radilo o financijama, o znanju, pa čak i o vlastitoj religioznosti, mi moramo znati da mi danas, sada i cijeli svoj život nećemo tu vrsnost dosegnuti. Ali moramo prema njoj težiti. Ali zašto je važno reći da nećemo dosegnuti? Zato što nisam uspio ili sam čak regredirao pa sam ponovno čak sam se pogoršao u svome karakteru, onda ne smijem osjećati krivnju, nego uvijek reći, a hajdemo sad ponovo, hajdemo nove putove tražiti. Hvala vam i na ovom odgovoru. Imamo telefon. Dobra večer. Dobar večer. Samo molimo vas, smanjite televizor. Molim vas, ja sam doktora Grudena još gledala davni dana. I vjerujte mi, isto tako dijelim mišljenje sa onom gospođom da sam sretna i presretna što opet čujem i vidim doktora Grudena. Njegove razmišljanja, pa to je nešto ko u raju.
slušaju njegove razmišljenja. Ne, toliko samo. Hvala vam. Hvala na podršci. Vidite, to meni puno znači, znate zašto? Što znači trebam dalje tako nastaviti i to mi daje snagu i nastojaću i dalje koliko god mogu da govorim i jednostavno, da ljudi razumiju i da nastavim pomagati sa svojim savjetima i pokazivati da je moguće biti sretan i zadovoljan u svim životnim situacijama. Idemo na temu koju smo obećali s početka emisije. Nekoliko puta smo i sami spomenuli naše ministre, naše vladajuće. Kad smo već kod njih, što ljude motivira da budu moćni? Da toliko žele moć? Jednostavno ne žele ju napustiti. Uvijek se prepariraju, da tako kažemo, samo zato da bi ostali na vlasti. Koja je to pogrešna motivacija ili dobra motivacija? Znate šta? Motivacija za bilo koju moć, bilo političku, bilo, hajmo reći, super, super materijalnu ili u obitelji, uvijek je znak vlastite procjene sebe da smo slabi. Tako da nam to najbolje govori o tome koji problem ljudi imaju. Vidite, ja sam upotrijebio riječ kako čovjek osim volje mora imati snagu, a ne moć. Jer moć se najčešće dobiva i moć je najčešće oznaka za poziciju koju uzimamo u društvu ili u obitelji. A snaga je znak vlastite kvalitete i vlastite visoke energije ili snage, hajmo reći. Prema tome, najčešće je želja da budemo moćni posljedica, čak čovjek i ne mora biti loš, ali vlastite procjene sebe da smo jako, jako loši, bilo na planu znanja, bilo na planu sigurnosti, pa čak možda i na etičkom planu. Imamo poziv 060-555-119. Dobra večer. Jesam u eteru. Jeste, nego šta ste? Lijepi pozdrav profesoru Grudenu i imala bi jedno pitanje. Kako se nositi sa smrću djeteta koje sam izgubila prije 3 godine? Jako teško se s time nosim i kako pronaći snagu za dalje. Eto, lijepi pozdrav i doviđenja. Da, postoji mnogo životnih neprilika, postoji puno životnih gubitaka, a sigurno je gubitak djeteta najveća bol i najveći gubitak. I možda upravo je gospođa nam postavila taj najteži problem i ako mi taj najteži problem uspijemo se prema njemu postaviti, onda ćemo sigurno i sve druge probleme puno lakše rješavati. Sigurno je da kad se tako nešto dogodi, onda ćemo htjeli mi ne htjeli otići u veliku depresiju, u veliku tugu. Jednostavno ćemo zakočiti sve svoje želje, sve svoje aktivnosti. I sva sreća, nažalost, ali sva sreća, moram to reći, vrijeme je nešto što nam najviše pomaže. Dakle, treba čekati i onda će se nešto u nama događati što neće biti samo rezultat nekih naših vanjskih poticanja, nego ćemo i mi sami vidjeti i pitati se što, kako dalje preživjeti. I ja bih odmah sada dodao da bi to bilo lakše rješivo. Vidite, kažu da smrt ne pogađa one koje odnosi, nego one koji ostaju. Prema tome, naše dijete je otišlo. Ako smo religiozni, onda ćemo reći, Bože, ti znaš što činiš. Mnogi su čak rekli, nema Boga kad je to se tako, kad mi je to Bog mogao dati. Međutim, ako Bog postoji, onda je on sve što radi, radi dobro, koliko god izgleda nama jako zlo. I sad je u nama kako narasti i reći, Bože, zašto si mi to napravio? Daj mi objasni zašto. Ako smo ateisti, pa mislimo da nema Boga, onda pokušajmo naći odgovor u cjelokupnoj zakonitosti društva, naše psihe ili svemira ili zakon postojanja. Nešto se tu dogodilo
što se je dogodilo, jer se je moralo dogoditi, a da vidimo šta je to, neću čak reći ni šta je tu dobro. I sigurno je da kad to proživimo i preživimo, da će nas to ojačati i bit ćemo spremni za mnoga druga davanja drugoj djeci, ako ih imamo, i drugim ljudima okolo. Dakle, jako je važno uvijek reći, ima to neki razlog koji moj ograničeni razum ne može spoznati, ali ja se prepuštam toj istini koja se dogodila. Teolozi će reći da možemo Bogu i prigovoriti, mrmljati protiv njega, uputiti mu prigovor, ali mu svakako i zahvaliti na vremenu provedenom sa dragom osobom koja je možda prerano otišla. Moje zadnje pitanje, da se vratimo na naše lidere, što ako evidentno primijetimo, dakle, da ne funkcioniraju stvari baš na tom psihičkom planu, primjerice, ne znam, narcisoidni karakter, pomalo možda i manični karakter, i što s njima? Gledajte, pa rekao sam da najčešće oni koji su toliko ambiciozni za uspjehom, pogotovo na političkom planu, oni zapravo su u dubini duše, osjećaju se, imaju jako, jako veliki osjećaj manje vrijednosti. I oni sa hiperkompenzacijom, sa svojom pozicijom, nastoje sebi dokazati da nije istina ono što je istina. Sebi nastoje dokazati, a to je da su slabi. Dakle, mi, imajući takve ambiciozne, a ambicija, kažem, je posljedica Niedervertigkeit, kako kažu, kako mi kažemo, je li ovdje, dakle, osjećaj manje vrijednosti, onda moramo jasno odlučivati koliko možemo, mada se kaže, pa vi ste nas izabrali. Da, možda se možemo i pitati, nisam li ja u tome čovjeku vidio nešto što je jako dobro, jer i ja to isto dobro želim, jer je on, a to nismo svjesni ni on ni ja, kompenzirao svoj osjećaj manje vrijednosti. I onda trebam sebe kao onaj koji sam ga izabrao reći, a joj, pa je moguće da si ti zbilja takav. I ja se promijenim, a ako me ugrožava, ako je čovjek na jednoj poziciji, a ima osjećaj manje vrijednosti, njemu je puno bitnije da pokaže moć nego da pokaže kvalitetu i da kvalitetno upravlja sa onime zašto je zadužen. Onda moramo još više investirati u sebi i reći, vidiš kako zapravo ovisiš samo o sebi i o svojoj vezi sa Bogom, ako smo religiozni. Drage gledateljice i gledatelji, idemo prema kraju emisije. Birajte dobro i birajte dobre. Zahvaljujemo profesore Gruden i ako se želite javiti i nakon emisije, ovaj donji broj 060-525-256. Doktore Gruden, hvala na gostovanju. Hvala vama. Doviđenja i ostanite uz program Vinkovačke televizije. Ovih dana često čujem istu riječ. Otvorim li dnevne novine, TV portale, razgovaram li s poznanicima, opet ta ista riječ. To je riječ katastrofa. Što je uopće katastrofa? Katastrofa je riječ grčkog porijekla i znači baciti preko, slom, razbacanost, sve ono što neku redovitu situaciju čini neredovitom. Danas zaista puno toga izgleda katastrofično. Duga lista nezaposlenih, lista na liječničke preglede, gubitak posla, nemogućnost promijeniti situaciju oko sebe. Možda najveću katastrofu stvara u čovjeku osjećaj da je nemoguće promijeniti nepravdu koja ga često okružuje. Čovjek nosi velik teret svakodnevice na svojim leđima. Stoga je nužno da ponekad stane na loptu i zamisli se o onome što je u životu bitno i što nije bitno. Odakle krenuti? Kao što proljeće priziva i poziva na čišćenje stambenih prostora i ormara, možda je neka današnja katastrofa upravo prava prilika da posložimo sve ono što je u našim životima bitno ili ono što je u našim životima nevažno. Nisam baš ljubiteljica američkih knjiga o samopomoći, no priznajem da sam u jednoj pronašla upravo baš dobar savjet za ovu temu. Taj savjet kaže,
zapišite sve ono što je dobro i pozitivno i stavite to na vidljivo mjesto. Jeste li danas popili kavu? Bez brige, ne želimo u vama poticati naviku pijenja kave, ali kava je postala više od same kave. Kava je postala sinonim za razgovor, a razgovor je nasušna potreba čovjeka koji proživljava katastrofu. Neka vas ne zavarava pomisao da netko drugi ima idiličan život i da u drugim životima nema katastrofe. Svatko proživljava svoje katastrofe, ali i redove u životu. Red je ono što se češće vidi, a katastrofe budu pomno skrivane od očiju javnosti. Ako ste vjernik, u prevladavanju životnih katastrofa, uz vjeru kao oslonac, svete knjige svih religija nude pregršt primjera osoba koje su proživljavale teškoće i uspješno prevladale te poteškoće. Ukoliko niste vjernik i oslanjate se više na sreću, neka vas vode one dvije poznate izreke. Hrabre sreća prati i svatko je kovač svoje sreće. Slabo zainteresiran za glazbenu kulturu. Pisalo je to prije 30 godina u tadašnjoj đačkoj knjižici jednog našeg sugrađanina. Danas na njegove orguljske koncerte možete otići i uživati. Trenutno stanje koje je tada učiteljica zapisala u knjižici izgledalo bi iz današnje perspektive kao prava katastrofa.